Nazivaju ih djecom s posebnim potrebama, ali svi mi imamo iste potrebe. Potrebu za sigurnošću, pravdom i stabilnošću. Potrebni su nam prijateljstvo, privrženost, ljubav. Je, kume smo nas dvere. Samopouzdanje, vještine, neovisnost. Potreba za znanjem. Unapređenje samog sebe i vlastitih potencijala. Otkrivanje ljepote, empatija te pomaganje drugima u ispunjavanju svojih potreba. Sa teškoćama u razvoju ili odrasla osoba sa intelektualnim teškoćama ili invaliditetom je jako izazovan. Roditelji u životu moraju biti pravi borci. Puno nam znači ti projekti i puno nam znači to što nam ide dijete i tu u udrugu. Kroz rad udruga i nesebičnu pomoć pojedinaca, njihovi životi postaju malo ljepši. Često ne primjećujemo projekte koji njihove živote mijenjaju na bolje, ali upravo im ti projekti dane čine kvalitetnijima, a lica vedrijima. Pomažu im da s puno više sreće ulaze u svaki novi dan. Njihovi životi jesu malo drugačiji, ali svakim danom idu korak dalje.